potpredsjedniče, kako je danas svjetski dan autizma, sad je završena sjednica Odbora za zdravstvo, rad i socijalno staranje. Crna Gora mora također da posveti dužnu pažnju tom problemu, velikom problemu koji je možda i najveća, jedna od najvećih nepoznanica u medicini. Tako da mi smo stavili, članovi Odbora za zdravstvo, rad i socijalno staranje, smo stavili ove bedževe koji predstavljaju tu borbu, predstavljaju ovaj svjetski dan autizma. Ono što bih još rekao da je otprilike da se računa, to je veliki i ogroman problem, jedna naspram 68 osoba boluje od te bolesti, četvorostruko je učestalija kod dječaka i djevojčica. Apelujem na crnogorsku javnost, trebalo bi preduzeti te neke korake kako bismo pomogli tim osobama, a to je prva od tih, prvi od tih koraka je otvaranje centra za autizam. Zahvaljujem.